Educiraj se o zaštiti okoliša i prirode uz emisije projekta Budi eko, budi primjer svima. Dobar dan, želim svim našim slušateljima. Danas razgovaramo na temu edukacija o strogo zaštićenim vrstama, biološkoj raznolikosti i promjenama flore i faune. Bioraznolikost nam osigurava čist zrak, svježu vodu, kvalitetno tlo i oprašivanje usjeva, pomaže nam u borbi protiv klimatskih promjena i ublažava prirodne katastrofe. S obzirom na interakciju živih organizama u dinamičnim ekosustavima, nestanak jedne vrste može imati dalekosežan utjecaj na opskrbu hrane. Nemoguće je točno znati posljedice masovnog izumiranja za ljude, no znamo da nam zasada raznolikost prirode omogućava napredak. Detaljne informacije o flori i fauni današnjeg vremena i utjecaju čovjeka na prirodu opisat će nam dekanica i profesorica Fakulteta društvenih znanosti doktora Milinka Brkića u Međugorju i članica udruge Angvila, profesorica doktorica znanosti Višnja Bukvić. Želimo vam dobar dan i dobrodošlicu u naš program. Dobar dan i vama i vašim slušateljima, kao i svim članovima udruge Angvila i djelatnicima Fakulteta društvenih znanosti doktora Milenka Brkića. Evo za početak našeg razgovora, možete li nam prvo predstaviti rad i djelovanje udruženja i također rad i djelovanje fakulteta? Pa može. Evo, najprije ćemo predstaviti udrugu koja se zove Angvila. Angvila je latinski naziv za jegulju, što je prepoznatljiv simbol Hercegovine, zapravo Hutova Blata i rijeke Neretve. Udruga je osnovana 2012. godine, ima 20 stalnih članova, s tim da ima 7-8 stručnih suradnika. Uglavnom su to doktori znanosti iz različitog područja. Naravno da ima i određeni broj prilikom određenih akcija volontera i udruga djeluje znači kontinuirano u tom vremenu. Ja bih rekla da je ona nosi s pravom naziv eko udruge, jer ostale udruge to i nisu. Moramo razlikovati ekologiju i zaštitu okoliša. Znači, ekologija je znanost koja se bavi organizmima, procesima u organizmima, biološkom raznolikošću i ostalim, dok je zaštita okoliša, zaštita prirodnih dobara, zraka, vode, tla i slično, i njom se mogu baviti u smislu zaštite različite udruge. Istaknula bi također da je edukacija u svrhu podizanja svijesti javnosti, promicanje i očuvanje prirodnih vrijednosti Bosne i Hercegovine, prvenstveno užeg okruženja Delte Neretve i Hutova Blata, jedan od osnovnih ciljeva udruge. Znači, bavimo se također edukacijom na svim nivoima, od preškolske djece pa do studenata. Zatim tu je izdavanje različitih publikacija, edukacijskih listića i vrlo ozbiljni projekti poput inventarizacije i kartiranja biljnih i životinjskih vrsta na području Hutova Blata, i to uglavnom jedan od većih projekata u zadnje vrijeme je bila inventarizacija i kartiranje invazivnih biljnih vrsta u delti rijeke Neretve. Naravno da smo imali i nekoliko akcija zaštite okoliša, čišćenja okoliša, također sadnja stabala, pošumljavanje i kroz ovih 10 godina i slične akcije. To bi bilo o udruzi. A Fakultet društvenih znanosti doktora Milenka Brkića pripada Sveučilištu Hercegovina, radi na dvije lokacije, to je Bijakovići i Mostar. Fakultet ima niz smjerova, smjer na kome sam ja je ekologija i zaštita okoliša i ekologija i turizam, i naravno da je to u razvoju još uvijek. Studenata imamo popriličan broj prethodne godine. Ja se nadam da će ove godine ih biti još i više i da će zainteresiranost ovim ključnim problemima zaštite prirode i okoliša, ekologije, biti u fokusu mlađe generacije.
A koliko je područje Bosne i Hercegovine bogato biljnom i životinjskom raznovrsnošću? Pa područje Bosne i Hercegovine je veoma bogato biljnom i bioraznolikošću u stvari. To je ključan je položaj Bosne i Hercegovine, a naročito ovaj hercegovački dio, zapravo više se bavimo istraživanjima, imamo egzaktnije podatke za to, mada vi imate u literaturi puno podataka starih koji su potvrđeni ili nisu, pa zato govorim o ovom užem okruženju. Znači, recimo, dovoljan je podatak da ima negdje oko 120 vrsta vaskularnih biljaka. Znači, to su one više biljke sa provodnim sistemom na području samo Hutova Blata, da ima oko 20 endemičnih taksona, zatim 50 taksona je na crvenoj listi Federacije Bosne i Hercegovine. Sama rijeka Neretva i njene pritoke Krupa i ostale, im zabilježeno je 45 recimo vrsta riba, zabilježeno je po zadnjim istraživanjima 163 vrste ptica, koje su skoro sve na listi ugroženosti, zatim 13 vrsta mazova, vodozemaca, 45 vrsta vretenata i tako dalje. To su one vrste koje su više istražene, za koje imamo egzaktnije podatke. Tako da iz samo toga se može vidjeti da je zaista, osim što je prelijep prostor, da je biološki veoma raznolik i da je značajan u svjetskim, ja bih rekla, i evropskim razmjerima, ali još uvijek nedovoljno, rekla bih, valoriziran, istražen i još uvijek nema dovoljno svoje pripadajuće mjesto, rekla bih, na tom pogledu. A je li sve što treba biti zaštićeno tako provedeno i zakonom? Pa vidite, moram vam reći da je zakon u Bosni i Hercegovini poprilično napredovao, mislim u zaštiti prirode i zaštiti okoliša, je li u zadnje vrijeme, i da zaista zakon definira očuvanje i biološke i pejzažne raznolikosti, zatim očuvanje biološke raznolikosti šumskih područja, krških predjela, vode, vlažnih staništa. Također je zakonom zabranjena introdukcija stranih vrsta, zatim zaštićene su divlje vrste ptica, počevši od jaja, gnijezda, zatim je regulirano držanje i uvoz i izvoz različitih biljnih i životinjskih vrsta. Uspostavljena su također i zaštićena područja u vidu parkova prirode, nacionalnih parkova i drugih zaštićenih dijelova. Po tom pitanju čak je Bosna i Hercegovina punopravna članica i konvencije o biološkoj raznolikosti i tu ona ima svoje obaveze koje su implementirane u zakon u smislu recimo očuvanja na razini čak gena, vrsta, ekosustava. I recimo različit pristupnica je i potpisnica različitih regulativa ili direktiva, recimo kao što je direktiva o zaštiti staništa, recimo direktiva o pticama, konvencija o biološkoj raznolikosti, konvencija o zaštiti migratornih recimo vrsta, konvencija o močvarama i tako dalje. Tako da je, ja bih rekla da je zakonska pokrivenost dobra, međutim provedba zakona, zaštitarske službe, inspekcije i naravno lokalno stanovništvo, tu bi se sad dalo jako puno pričati o tome i naravno da se to uvijek ne poštiva i uvijek ne provodi, a da krivci nisu kažnjeni. A prema kojim kriterijima određena vrsta spada u zaštićenu vrstu? Pa to su zaštićene vrste, to su zapravo vrste koje su rijetke, odnosno koje su već ugrožene ili kojima na bilo koji način prijeti izumiranje. Razlikujemo zaštićene vrste, zatim strogo zaštićene vrste, recimo koje su najznačajnije. Strogo zaštićene vrste, njima se proglašavaju zavičajne divlje svojte koje su ugrožene ili su usko rasprostranjene ili su endemske ili su reliktne i uglavnom zna se točno koje su to i zabranjeno je strogo
branje, rezanje, sječa, iskopavanje, sakupljanje, uništavanje i bilo koji način trgovina i tako dalje tim vrstama. A kako današnji način života ljudi utječe na biološku raznolikost? Je li došlo do poremećaja nasljednih osobina, vrsta i populacija ekosustava? Utječe li bioinvazija, lovstvo, ribarstvo i čitava civilizacija današnja? Sigurno da utječe, ja bih tako rekla. Međutim, o čemu ne postoje znanstveni dokazi, vrlo je teško spekulirati. Mogli bi reći za početak da nešto razumijemo, da su strane vrste, to su sve vrste koje ne nastanjuju prirodno određeni ekosustav, nego su njega dospjeli bilo namjerno, bilo nenamjerno, posredovanjem čovjeka. Te strane vrste često nazivamo i alohtone, pa onda tu imamo, ljudi se brkaju pojmovima. Zatim recimo nenativne, nezavičajne, egzotične, introducirane, unošene i tako dalje. To su sve sinonimi za strane vrste. Međutim, ukoliko strana vrsta negativno utječe na bioraznolikost i usluge ekosustava, zdravlje ljudi ili uzrokuje ekonomsku štetu, tada je smatramo invazivnom vrstom. Te invazivne vrste su dakle vrlo česte u posljednje vrijeme i one sigurno djeluju na sastav ekosustava, zatim na različite bolesti unutar ekosustava. Primjerice, kad kažem na različite bolesti, evo recimo ambrozija je biljka koja je u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini jako rasprostranjena i ona dakle izaziva alergiju i s time izaziva znači bolest kod ljudi. Zatim recimo tigrasti komarac, koji je također invazivna vrsta kao prenosnik različitih bolesti, nekad je prenosio malariju. Zatim recimo različiti mikrobi, bakterije, virusi koji uzrokuju HIV, recimo virus zapadnog Nila, ili konačno recimo i virus korone, evo u zadnje vrijeme možemo smatrati kao takvim. Znači, ako je neka invazivna vrsta na određenom području uzela maha, ona se može križati sa sličnom vrstom koja živi na tom području i onda dobivamo te hibride. Kod hibrida se obično mijenja određena genska struktura i šta će ona dalje dovesti, do čega će ona dalje dovesti u daljem križanju, to treba istražiti, ponešto je istraživano. Zna se da dolazi do promjena unutar gena, a znamo da svaka promjena unutar gena uzrokuje različite štete, bilo u biljnom svijetu, bilo u životinjskom svijetu. Sigurno da i druge, ako pitali ste me, recimo prekomjeran lov, izlov autohtonih vrsta i s time recimo omogućavanje života stranim vrstama također negativno djeluje. Primjerice, mi smo imali, ako pričamo o ribama, recimo na području Neretve i Hutova Blata, neke vrste poput recimo somića, sunčanice, bezrivice, u posljednje vrijeme grgeća su uzrokovale odlazak autohtonih vrsta iz svoga prirodnog staništa, smanjenje broja određenih vrsta, zato jer su neke od tih riba predatori pa pokupe hranu, tako da je došlo recimo do smanjenja broja ribljih vrsta i smanjenja zapravo autohtonih, dakle onih domaćih. Na početku evo našeg razgovora kazali ste kako ste proveli nekoliko akcija čišćenja. Pa evo, koje vas je iskustvo najviše zaprepastilo? Pa recimo, evo, to su te akcije čišćenja su bile poprilično davno, pa ih se svih i ne sjećam, ali recimo čišćenje korita rijeka ili okoliša prostora oko Hutova Blata ili recimo obala Neretve. Kad vi vidite, ali tu se radi ne o zagađenju, nego o onečišćenju. Znači, ta dva pojma također vrlo često se miješaju i u javnom prostoru. To je nešto sasvim različito. Znači, onečišćenje je unos nekakvih štetnih tvari u okoliš, bilo da su oni
kemijski štetne, recimo poput nekih pesticida, bilo da su one neugodne oku poput plastične ambalaže o kojoj svi pričamo. To je ono što stvara neugodnu i vrlo ružnu sliku kad jedna rijeka, jer mi uopće ne znamo cijeniti ono što imamo. Voda za piće nestaje u svijetu, bit će rast za vodu, ne više za druga, ne za predjele. Kad vi vidite rijeku Neretu koja je još uvijek čista, a na obalama gomile smeća, otpadaka iz kućanstva, dijelova, strojeva za rublje, olupina automobila, ne znam ni ja šta sve da nabrojim, to je nešto što je ovako zapanjujuće u ovom stoljeću i kad je edukacija trebala biti na nivou da se još uvijek to događa. Dakle, čovjek je glavni negativni čimbenik svega. A prema vašem mišljenju, koliko su ljudi u BiH osvješteni o zaštiti okoliša i prirode? Znate šta, mislim da su sve više i više osvješćeni. Ne mogu kazati da su osvješćeni, nisu na koncu ni u Hrvatskoj, ni u drugim susjednim zemljama toliko preosvješćeni. Samo u zemljama Europske unije i zakon tjera, i zakonske odredbe i različite odluke o komunalnom redu i slično. Ali mislim da polako napreduju i u BiH, ali da to još uvijek nije dosta. Ono što uvijek nedostaje jeste edukacija, edukacija i edukacija. I to od vrtićke dobi, školske, pa onda redom. I zapravo mi trebamo učiti djecu da oni ne bacaju, a ne da kupe kad su bacili. I stalno se ta teza koja je potpuno pogrešna povlači i tu je osnovni bit problem. Jer vi kažete, evo učili smo maloga da pokupi sve lijepo što je bacio. Ne, kupiti nije dobro, nije zdravo. Prljaju se ruke, rukama se unose, znamo sve šta, jeli? Ali je stvar u tome da se nauči da se ne baca. I da se nauči da se otpad, ovo je sad druga tema, nije više ekologija, to je zaštita okoliša, jeli, da se otpad razvrstava i da otpad nije smeće i da se otpad može iskoristiti i reciklirati u velikoj kući. I znači, treba uspostaviti takav sustav da se nama zabrani praviti otpad, kad kažem zabrani. Onda što ćeš kupiti stalno plastične vreće, donesi odredbu da nema plastičnih sveća, nego da su to papirnate i one koje se mogu spaliti ili što ja znam. Ili nećemo stavljati celofane nego ćemo u rifuzi kao što je to nekad bilo kupovati, jer mi smo se pretvorili u non stop nešto motamo, kupujemo šareni papiri, baloni i ta nepotrebna oprema. Koji su vaši savjeti kako svatko od nas nekim jednostavnim primjerom može pomoći u očuvanju okoliša? Svak bi trebao se baviti svojim dvorištem. I samo u svom dvorištu, svojoj kući, kad bi uradio neke jednostavne stvari, svima bi nam bilo bolje. Primjerice, ne treba, peremo zube, teče nam voda iz slavine, potrošimo 50 litara vode za pranje zuba umjesto da stavimo pastu na četku. Pa onda operemo zube, pa onda isperemo. Peremo automobile ogromnom količinom vode i to stalno, recimo, teče ta voda. Umjesto isto tako nekad se pralo i stance, a evo sve se više evo, i u Hrvatskoj se počela i zabrana. Recimo, to je, govorim za štednju, recimo, vode. Tako isto za štednju energenata, vidimo sad u kojoj smo krizu upali glede toga. Kod nas svjetla, na svim mjestima u kući gdje treba i ne treba, ne u prostoriji gdje se nalazimo. Grijanje, hlađenje stavljamo ispod 25 stupnjeva Celzijusa, s čime trošimo ogromnu količinu i ne raskladimo se. Grijanje stavljamo na višu temperaturu, znači smanjiti na 21 stupanja, obući nešto na sebe, ne odati u kratkim rukavima tijekom zime. Evo recimo, to je oštednje energena, to je također vrlo bitno. A ovo drugo, kod kuće, svi možemo napraviti bio jamu,
jamu za, znači, u kojoj ćemo stavljati organski otpad, pa nam se onda neće puniti kante za odlaganje smeća, razvrstavati papir, boce, bio otpad. I kad dođemo u prirodu, onda ne paliti vatru i požare, ne brati zaštićene vrste biljaka, ne prekoloviti u vrijeme lovostaja i u vrijeme sa municijom koja nije dozvoljena, sa sredstvima za ribolov, dinamitima i slično. To su, znači, sve ono nešto što bi čovjek, i pridržavati se naravno zakona o zaštiti prirode i okoliša i kažnjavati neodgovorno. Profesorice i dekanice Bukvić, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama i lijepi pozdrav. Dragi slušatelji, danas s nama bila dekanica i profesorica Fakultete društvenih znanosti doktora Milenka Brkića u Međugorju i članica udruge Angvila, profesorica doktorica znanosti Višnja Bukvić. Bioraznolikost, raznolikost svih živih bića na našem planetu zadnjih godina smanjuje se zabrinjavajućom brzinom, i to najviše zbog ljudskih aktivnosti poput prenamjene zemljišta, zagađenja i klimatskih promjena. Kroz prethodna masovna izumiranja nestala je između 60 i 95% svih vrsta, a potrebni su milijuni godina da se ekosustav oporavi od takvih događaja. Hvala vam na slušanju i želimo lijep pozdrav do sljedeće emisije. Educiraj se o zaštiti okoliša i prirode uz emisije projekta Budi eko, budi primjer svima. Zapratite nas na društvenim mrežama i portalu obican.info.